Jump lista vam daje brz izbor za fajlove, foldere i sajteve prikazane na taskbaru. Na primjer, ako koristite Internet Explorer, vidjet ćete da možete do svojih omiljenih sajteva doći jednim klikom miša. Znači, umjesto da kliknete lijevu tipku miša, vi kliknete desnu, vidjet ćete posljednjih 10 stranica na kojima ste bili. Lijevim klikom miša vi odlazite na tu stranicu, a ako želite da vam ta stranica bude uvijek na vašoj listi, možete je pinati. Sada će stranica uvijek biti na vašoj listi. Na isti način možete je maknuti s liste. Istu stvar možete raditi i sa vašim failovima ili folderima. Kliknite desnu tipku miša na Windows Explorer i vidjet ćete posljednjih 10 foldera u kojima ste bili. Da oni budu uvijek na vašoj listi, možete ih pinati i otpinati. Također na listu možete stavljati particije. Otvorite kompjuter i odvucite particiju koju stalno koristite u Windows taskbar. Pustite tipku miša i vidjet ćete da ste pinali vašu particiju. Po defaultu maksimalan broj shortcuta na jump listi je 10. Ako ih želite staviti više ili manje, kliknite desnu tipku miša na Windows Orb, izaberite Properties, Customize. Tu birate koliko stvari želite imati na jump listi. Znači, ako ih želite više, povećajte, ako želite manje, smanjite. Kada ste gotovi, kliknite OK i OK.